Dobar dan svima, hvala što ste se okupili ovako u velikom broju. MOST nastavlja sa svojim okruglim stolovima vezano za zdravstveni sustav u Republici Hrvatskoj i danas je tema reforma hitne medicine za koju smatramo da je jedan od najvažnijih stupova našeg zdravstvenog sustava. I evo pozvali smo sve eminentne stručnjake, sve udruge, slali smo poziv i na Ministarstvo zdravstva, nažalost se nisu odazvali, slali smo i na Zavod za hitnu medicinu, nisu se odazvali, ali to nas neće spriječiti da nudimo kao MOST, evo naš najaktivniji odbor za zdravstvo, rješenja s kojim bismo htjeli ponuditi našoj javnosti, odnosno tu jednu viziju kako bi zdravstvo trebalo izgledati u Republici Hrvatskoj. Ono što je zapravo jedan od glavnih ciljeva, osim da se to poboljša, jest da se više nikad ne dogodi onaj poznati slučaj Zaprešića prije nekoliko godina, kada je upravo zbog pomanjkanja, dakle, i hitne i liječnika na terenu i tako dalje, nažalost nas napustila jedna osoba. I u tom smislu ćemo raspravljati, dakle, koji su to sve mehanizmi prijeko potrebni da se poboljša sustav hitne pomoći. Veliki je interes za ovaj okrugli stol, pratit će jako puno ljudi putem linka u živo, s obzirom da su sada ljudi na poslovima i to sve, međutim, s druge strane je jako veliki interes što će se to iznijeti, koji će to biti rješenja i šta nas to čeka u samom sustavu hitne pomoći. A više samo što se tiče struke će predstaviti naš dr. Ivan Bekavac, stalni član našeg odbora za zdravstvo koji je vrlo aktivan i koji je radio na okupljanju svih ovih ljudi koji će danas iznositi svoje vizije, svoje ideje i svoja rješenja. Evo, izvolite. Evo, dobro jutro, hvala na dolasku. Reforma hitne medicine ne odvija se očekivanim, bolje reći željenim tempom, pa tako niti reforma hitne medicine. Naime, javni zdravstveni sustav urušava se iz dana u dan, pada na ljudskim potencijalima, Hrvatskoj se nude milijarde eura raspoloživih sredstava za nabavku opreme, međutim, i za bolje upravljanje ljudskim potencijalima. I tu Ministarstvo zdravstva i Vlada Republike Hrvatske ne čine dovoljno, a građani, pacijenti, korisnici zdravstvenih usluga to osjećaju sve više iz dana u dan, pa i u konačnici i u hitnoj medicini. Nažalost, u Hrvatskoj je već godinama previše ljudi umire od posljedica prometnih nesreća, nezgoda na radu, svih drugih nesreća u kojima se gubi život, nastaje invaliditet i gubi zdravlje. Time se gube negdašnje milijarde kuna, danas su to stotine milijuna eura na održavanje, dakle, života, na nastojanje da se promijene ovako loše okolnosti dostupnosti, odnosno nedostupnosti javnog zdravstvenog sustava. Hitna medicina je ogledalo javnog zdravstvenog sustava. Neke analize govore da gotovo 70% izlazaka na teren hitne medicine ne spadaju u domenu suvremene hitnosti, kako to struka prepoznaje. Dakle, organizacija sustava hitne medicine ne funkcionira već dugo i tada nastaju, dakle, gubici u životima i invaliditetu naših građana. Okupili smo stručnjake s kojima radimo i živimo i daćemo im priliku da kažu što i kako treba mijenjati, nudimo rješenja, uvjereni smo da će ovaj okrugli stol, tribinu, pratiti i državna zdravstvena administracija koja nema hrabrosti suočiti se ovdje sa stručnjacima iz zdravstvenih udruga, od udruga zdravstvenih djelatnika. Međutim, uvjeren sam da će dobro i temeljito preispitati, raščlaniti i analizirati ono što će danas ovdje biti rečeno, jer ovdje se realno reformira javni zdravstveni sustav, na što smo mi u MOST-u ponosni i nadamo se da će ovdje biti doneseni zaključci koji će biti uskoro, jer građani više nemaju vremena, pretvoreni u stvarnost. Hvala. Spomenuli ste, evo, i vi, gospodin Troskot, nudite rješenja. Koja su to rješenja? Što se prvo treba promijeniti? Treba učiniti hitnu medicinu dostupnijom građanima. To se može naći
riješiti na način da se prenesu ovlasti sa liječnika na prvostupnike sestrinstva. Dakle, potrebno je educirati, osposobiti dovoljan broj stručnjaka koji će zamijeniti, odnosno povećati broj raspoloživih stručnjaka na terenu i na taj način učiniti hitnu medicinu dostupnijom. A liječnici će se naći u jedinicama, u bolničkim jedinicama na dispoziciji pacijentima kojih najviše trebaju. Dakle, to je ključan prijedlog rješenja koji će se vrlo brzo manifestirati u poboljšanju smrtnosti i ishoda liječenja. Osim toga, potrebno je smanjiti administriranje, potrebno je smanjiti broj županijskih zavoda za hitnu medicinu koji realno ne pomažu u ovakvoj funkciji u kojoj jesu dostupnosti zdravstvene zaštite i hitne medicine. Dakle, nama ne treba birokracija, nama trebaju ljudi na terenu koji znaju, koji su u stanju spasiti živote i to su rješenja koja nisu izmišljena ovdje, nego su u primjeni u svim susjednim državama Europske unije. Vrijeme je da Hrvatska konačno primjeni ta načela koja nam život znače doslovno.